vanjska kustosica, gospođa Sonja Švec-Španjol, koje također izražavam dobrodošlicu. Prepustit ću riječi njima, a nakon govora tu je s nama i gospođa Ruža Marić, savjetnica gradonačelnika za kulturu, koja će na kraju i proglasiti izložbu otvorenom. Evo pa prepuštam riječ gospođi Sonji. Hvala. Dobro večer i dobrodošli na otvorenje samostalne izložbe akademske slikarice i magistre restauriranja i konzerviranja Marine Fernežir. Izuzetno nam je drago što se večeras nalazimo u ovom prekrasnom prostoru za koji nam je ravnateljica rekla da je prije služio za čuvanje biljaka, tako da nema ljepše, autentičnije zapravo galerije za predstavljanje Marininog ciklusa. Riječ je o ciklusu slika, kao što svi na prvu vidite, koji Marina radi od 2014. godine. Nazvan je fraktal zato što Marina istražuje fraktal kroz pojam šume i pojam drveća. Kada govorimo o geometrijskom fraktalu, on je onaj dio koji je zapravo identičan cjelini, ali prirodni fraktali imaju svojstvo samo sličnosti. Znači, oni su nesavršeni u svojoj savršenosti. Upravo zato što je Marina imala tu podlogu obrazovanja, kao što je ravnateljica rekla, u restauriranju i konzerviranju, to znači da je ona morala savladati sve one crtačke i slikarske tehnike kako bi mogla preuzeti veliku odgovornost restauriranja zapravo remek dijela kulturne baštine po cijeloj Hrvatskoj. I upravo to suvereno vladanje različitim likovnim tehnikama je dalo potpunu slobodu u njezinom samostalnom umjetničkom stvaralaštvu. Tako da ovdje možete vidjeti slike različitih formata, ali i različitih tehnika, od akrila, klasičnog ulja, jajčane tempere, na platnu, na papiru i na medijapanu. Ono što je jako bitno Marini je naravno osim istraživanja tih fraktala je istraživanje mogućnosti likovnosti. Tako da na ovoj izložbi možete vidjeti zaista široki spektar najrazličitijih interpretacija pojma šuma. Od crno-bijelih interpretacija koje nas možda podsjećaju na crno-bijele fotografije, znači nekakve davne prizore iz prošlosti, do monokromatskih, odnosno u jednoj boji interpretirane šume, do naglašeno kontrastnih i kolorističnih šuma, pa čak i do ovih fluorescentnih interpretacija gdje imamo i recimo pojam odsječenih panjeva drveća koje opet imaju taj jedan angažirani kontekst, odnosno govori o odnosu pojedinca prema toj prirodi. Bez prirode čovjek ne postoji. Priroda je postojala prije nas, no čovjek je u nekom trenutku mislio da je nadvladao nad prirodom i zapravo je u današnje vrijeme više štetimo nego što cijenimo njezine blagodati. Kako je Marina rekla, ona u ovom ciklusu zapravo uzima i taj jedan filozofski aspekt, jer boravak u prirodi nam omogućuje da se distanciramo od užurbanog života, svi danas nekako jurimo i žurimo, kada se nađemo u prirodi možemo biti sami sa sobom, vratiti se sebi, razmisliti o nekakvim primarnim vrijednostima. I upravo u tom okruženju onda se rađaju i u nama ti jedni misaoni fraktali da se zapitamo kako djelujemo kao pojedinci prema toj prirodi. Da li joj vraćamo ono što je ona nama dala ili previše uzimamo i u bližoj, a i daljnjoj budućnosti kuda nas sve to vodi. Ovaj prostor je idealan za reprezentaciju ove izložbe zato što je riječ o zaista monumentalnim, impresivnim, jakim radovima gdje svaki mora disati za sebe, a ovako onda kad se nađete u tom prostoru okruženi s njima, zaista kao da ste zakoračili u jednu čudesnu šumu. Uzmite si vremena, pogledajte svaki rad, neka iskomunicira s vama tu energiju i koju je Marina utkala u nju, ali ih je naravno stavila i otvorenim da ispričaju s vama i do individualnu priču. A posljednji rad, onaj kvadriptih na desnom zidu, on je napravljen nedavno. Marina ga radila u posljednjih nekoliko mjeseci i on se zapravo premjerno predstavlja upravo ovdje u Vukovaru. Ranije nije bio predstavljan javnosti. Marina je baš htjela napraviti jedan
novi rad jer se izuzetno veselila ovom predstavljanju. Njoj je ovo prvo predstavljanje u Vukovaru, meni prvo otvaranje izložbe u Vukovaru i zahvalila bi se zaista muzeju, ravnateljici i tehničaru i svom osoblju ne samo na divnom gostoprimstvu nego i odličnoj profesionalnoj suradnji. Zaista nam je jako drago da večeras možemo biti ovdje. Zapravo smo od elementarne nepogode koja je zadesila cijelu Hrvatsku jučer pobjegli na istok koji je nekako najbolje prošao u cijelom ovom segmentu. I drago nam je što ste unatoč kiši i hladnoći došli podržati našu umjetnicu. Pozvala bih vas da porazgovarate s njom. Marina je jako draga i divna kao i njezini radovi. Vrlo rado ću odgovoriti na vaša pitanja. I hvala vam puno na podršci. A Marina se zbog ovog cjelokupnog iskustva odlučila i donirati rad muzeju u fundus. Ali prepustit ću njoj reći da kaže nešto više o tome. Hvala vam puno na pažnji. Dobro večer svima. Ovim putem zahvalila bi se ravnateljici Gradskog muzeja Vukovar, dragoj kolegici Ani Filipović na jako srdačnom dočeku, gostoprimstvu, cijelom muzeju, na profesionalnoj podršci. Ovim putem naravno hvala i gospođi Ruži Marić, savjetnici gradonačelnika za kulturu koja će otvoriti izložbu, viša kustosica, povjesničarka umjetnosti Sonja Švec-Španjol, koja već kroz dugu suradnju jako dobro poznaje i ciklus i način mog kreativnog rada i stvaralaštva i jako kvalitetno interpretira i mogu reći i ovaj postav koji je izuzetno postavljen, kustoski znači rad, na tome veliko hvala. Moram istaknuti naravno i sve djelatnike muzeja, tehničku službu, na jako izuzetnoj kvalitetnoj potpori i suradnji i hvala vama svima na dolasku. Kako je kustosica rekla, ovo je doniran rad i meni je drago da će obogatiti ovaj značajan fundus Muzeja grada Vukovara. Ja ću se sada ubaciti, ime Gradskog muzeja Vukovar, mi se zahvaljujemo na donaciji i mogu reći da će ona završiti, biti dodijeljena Muzeju Vukovara u progonstvu. Preponosna sam, sad mi je srce puno. Hvala. Molim te, imamo i cvijeće, bilja, molim te, cvijeće. Jedan mali buket cvijeća, čestitamo vam na izložbi. Izvolite. Možeš i ti. Izvoli. Hvala. Prekrasno. I sada prepuštam riječ našoj dragoj Ruži da kaže ono najbitnije na kraju. Mene je stvarno izuzetna čast i u ovoj ulozi biti i u ovom prekrasnom prostoru i ovim događanjima koja se odvijaju u našem muzeju ove godine, govoreći o 80 godina muzeja. Ovaj prostor je namijenjen našoj likovnosti nakon obnove, nakon Domovinskog rata, ali naš muzej u različitim prostorima u gradu, pa od 66. godine ovdje u dvorcu Els, obilježava 80. godinu. I zapravo je cijelo to vrijeme bio mjesto izuzetnih susreta, ne samo umjetnika, nego i naših dragih Vukovaraca, zatim gostiju, posjetitelja naših aktivnosti, koji su se imali prilike uvjeriti u široki spektar kulturnih događanja unutar svih prostora našeg muzeja, od likovnih izložbi gdje su bile i slike, grafike, kiparski radovi, ali i povijesne etnografske izložbe, što je uvijek davalo jednu nevjerojatnu dinamiku predstavljanja kulturne baštine i Vukovara i zapravo šireg prostora Hrvatske, pa i nekih europskih i svjetskih zemalja, s obzirom da su izlagali u ovom prostoru.
a evo iz biografija i ravnateljice, a evo i naše umjetnice, vidimo da je ovaj prostor je poveznica i kroz vrijeme, i kroz prijateljstvo, i kroz različite sadašnje, ali evo i buduće suradnje. I nalazite se upravo u pravom mjestu restauriranih prostora, restauriranih umjetnina, gdje vaša zapravo, jel tako, osnovna djelatnost je itekako mogla i bila i došla do izražaja, a evo i kroz buduću suradnju. Naime, cijeli naš dvorac nakon Domovinskog rata je potpuno obnovljen. Naše umjetnine su restaurirane, a ono što je izuzetno važno i ta potpora koju smo dobili u obnovi od Ministarstva kulture, grada Vukovara, županije, europskih fondova je zapravo na neki način objedinjena, začinjena jednom skrbi o Vukovaru koju su izrazili i umjetnici. A to je bilo formiranje zbirke Muzej Vukovara u Progonstvu, koja je bila i početak obnove grada Vukovara u vrijeme dok smo bili u Zagrebu, u Progonstvu, mi kao muzeju Vimara, ali sa vođenjem gospodina Bože Biškupića, ministra kulture, dakle objedinjeni sa tom stvarno velikom pažnjom i ljubavlju hrvatskih i europskih umjetnika. Tu je i naša kolegica Rosanka koja vodi tu zbirku, koja danas broji oko 1400 umjetnina, evo 1401, tako, koja proširuje ovu našu zbirku i stvarno nam je i čast da ste se uključili, a i vama vjerujem na ponos da ste dio te jedne izuzetne zbirke Gradskog muzeja Vukovara. A opet ta zbirka veže se uz mali dio prošlosti, je opet jedna druga likovna zbirka koja je u temeljima ovoga muzeja, to je zbirka Bauer koja je nastala donacijama našeg osnivača i donatora doktora Antona Bauera. Tako da evo, uz ovaj kišni dan, drveće koje se ruši u Zagrebu, mi ga ovdje evo uzdižemo, imamo lijepe prizore šumovitih predjela i vaše inspiracije, a i iz našeg grada Ruševnog, iz kojega su iz ruševina izrastali stabla i korijenje, a opet uz restauraciju života, znači da sve te nepogode će i danas u Zagrebu, a i kod nas bile su zapravo prevladane jednom velikom ljubavlju i aktivnostima i umjetnika, konzervatora, restauratora i svih ljudi dobre volje koji su se okupili u Vukovaru. I evo u ime grada Vukovara, moje osobno ime, evo otvaram ovu izložbu. Hvala. Pozivam vas da razgledate izložbu, kao što je Pustostica rekla, slobodno pitajte Marinu koja god pitanja vas zanimaju, a u 18 sati vas sve pozivam da nam se pridružite u Mramornoj dvorani na koncertu iz koncertnog ciklusa. Čestite još jedan put.